Lijep pozdrav, ovdje je Miodrag i danas bih vam htio pokazati jednu lijepu igru između Arona Nimcovića i Georga Salva igranu dana 1911. u Karlsbadu. Kako bih nazvao ovu igru? Ovu igru bih nazvao kako pobijediti kontroliranje polja D4 i E5. Krenimo. Znači, Nimcović je odigrao E4, Salva E6, D4, D5, znači naciska obrana i bijeli je produžio sa E5 i u ovakvim situacijama inače crni želi napasti pijuna D4 sa C5, skakač C6 i dama B6, dok će bijeli braniti sa C3, skakač F3. Znači tako je bilo C5, C3, skakač C6, po drugi put napada, skakač F3, drugi put brani, dama B6, treći put napada i sada lovac D3. Ovaj lovac prijed je spriječio put dami i sada je ovaj pijun zapravo branjen 2 puta, a napravno 3 puta. I šta bi se dogodio kad bi crni baš htio osvojiti ovoga pijuna? Ajmo pogledati. C jede D4, C jede D4, skakač jede, skakač. I sad, nakon dama, vidimo da lovac B5 i kabum, dama crnoga je gotova i crni može predati. Znači, crni ne smije biti pohlepan da osvoji. Zapravo, najbolje mu bi bilo da nakon CXD4, CXD4 odigra recimo lovac D7. I to Nimcović kaže da se to mirnije vode i da je možda tako i trebao crni igrati. Ali, nakon lovac D3, crni je odigrao lovac D7. I time dozvolio da Nimcović sa D pijunom uzme pijuna na C5. E sad, moramo komentirati ovaj potez. Zašto Nimcović slabi E5 pijuna? Zašto on daje tempo crnopoljcu da dođe na C5 i vrši pritisak na F2? Zašto on razvija tog crnopoljca? I možda na prvi pogled daje kontrolu crnome na D4. No, ima li zbilja crni ikakve koristi od toga? Ajmo pogledati. Bijeli je napravio rokadu. I šta sada kad bi recimo crni htio odigrati potez D4? Naime, ako on ima kontrolu nad poljem D4, onda zasigurno bi smio odigrati ovaj potez D4. Ali šta se događa? Nakon B4, lovac E7, B5, skakač A5 i skakač D4, pozicija crnog je izgubljena. On je već dao pijuna, bijeli kontrolira centar i da, praktički crni je izgubljen. Već sada, u 11. potezu. Nakon rokade, znači ne može se odigrati D4, ali crni može napasti ovoga jedinog preostalog pijuna na E5, znači napasti centar bijeloga. I to može napasti sa F6. Ali, kao u prijašnjoj varijaciji dolazi B4, znači ovaj lovac se vraća na E7 i kontrola D4 polja kao i kontrola E5 polja je još uvijek u rukama bijeloga. Kao što vidimo, nakon lovac F4, iako pijun nije branjeno je polje E5 i bijeli se kroz cijelu igru bori da kontrolira polje E5 i polje D4. Znači, nakon F1 E5, skakač E5, lovac E5, vidimo da bijeli i dalje kontrolira polje E5 i D4. Čak mogu reći da je D4 polje sada još jače, zato što lovac može doći sa tempom na D4 i ovaj pijun praktički i lovac jako lijepo simbiozno djeluju na kontrolu i C3 i D4 i E5. Oni su preuzeli praktički onaj bivši lanac. Nakon skakač F6 moguće recimo bilo osim toga lovac F6, ali onda bijeli ima recimo može i skakač D2, ali ima dama H5 i šta se događa? Vidimo da su ova polja uvijek bila slaba, jer lovac tu štiti zapravo ovog slabog zaostalog E6 pijuna i to će raditi većinu igre. Nakon dama H5
Nije baš lijepo da se ovaj kralj odmah miče iz položaja za rokadu, znači na E7. Ali šta ako pokuša crni, recimo, odigrati G6. Nakon G6 dolazi lovac jede G6 i sada H jede G6, kraljica, i vidimo da je bijeli dao lovca za 2 pijuna, ali i za nemogućnost rokade crnoga, znači mora ići kralj E7, zaštititi lovca. E sada, lovac je D7, skakač je D7, ops, i vidimo da praktički bijeli vraća uloženi materijal i čista 2 pijuna je ispred crnoga. E sad, da li je ovo izgubljena situacija za crnoga? Nemce kaže vjerovatno, iako crni može dobiti koji tempo na kraljici, ali ako se bijeli obrani od ova 2 topa, to je izgubljena situacija za crnoga. Istog razloga crni je odigrao skakač F6. Znači nije odigrao lovac F6 da izmjeni ovaj šah. Odigrao je skakač F6, nakon čega bijeli razbija od skakača na D2. Možemo vidjeti da u nekim situacijama dama H5 još uvijek dolazi u obzir. E sada, skakač D2, naravno, on želi doći na F3 i kontrolirati polje E5. Crni radi rokadu, skakač F3 i polje E5 još osigurano. Možemo vidjeti kako Nimčević lijepo kontrolira sad polje i D4 i F5, apsolutna kontrola tih polja, apsolutno veći prostor na cijeloj kraljevoj strani i mogućnost napada na kralja je pri time veća. Znači, crni je odigrao lovac D6, pokušajući se natjecati za to polje, međutim dama E2 pojačava kontrolu polja E5, nakon topa C8, crni traži protuigru na C liniji, ali vidimo kako ovaj zapravo lovac savršeno čuva polje C3 i nakon dobivanja tempa na kraljici sa lovac D4 i istovremenim vršenjem oslobađanjem linije za pritisak na lovac C6 i oslobađanje polja za skakača na E5, crni bijeli ne daje nikakvu kontrolu crnome u igri. Znači crni je automatski cijelu igru u obrambenoj poziciji. Postoji mogućnost čak kasnije F4 dodatno kontrole polja E5. Tu mogućnost Nimčević nije iskoristio, on je uzeo jedan drugi plan, ali vidimo da zapravo kontrola polja E5 nikad nije bila u pitanju. Znači lovac E8, nakon lovac E8 bijeli pokušava maknuti lovca kao da bi to Nimčević uzeo. Mislim, može se uzeti, ali ipak je njemu uvijek bila draža blokada. Ovaj lovac sad ima malo veći spektar djelovanja. No nakon topa E1 vidimo da se, pošto ovaj lovac više ne brani ovog pijuna, sada se poveća indirektni pritisak na lovca, na pijuna na E6. Zašto je odigrao topa sa A na E1 i sa F na E1? Zato što uvijek postoji mogućnost onog F4 što sam spomenuo i ovaj top na F1 je potreban da brani tog F4 pijuna. Lovac jede E5, izmjena lovaca i napadnuta kraljica, kraljica je na C6, lovac D4. Zašto se ovaj lovac vraća na D4? Pa kako bi bijeli mogao vršiti pritisak na pijuna E6. Ovaj lovac koji je do sad imao dvije mogućnosti mora odabrati jednu. Da li će braniti tog pijuna sa D7 ili sa F7. Znači lovac D7, dama C2, vidimo da je napadnut pijun na H7. Inače imati ovakvog lovca i kraljicu, to je već znači jako puno. Znači nešto je pošlo krivo u samom otvaranju za crnoga. Jer ne znam, bijelom je puno lakše igrati ovako. Ovaj lovac uvijek postoji takozvana grčka žrtva sa lovcem na H7 kroz cijelu igru. U nekim slučajima ako je kraljica na E2, skakač na G4, žrtvom tog lovca kraljica će pokupiti skakača
crni mora jako paziti, dosta računati i to isto je jedna psihološka prednost bijeloga, da igra na pobjedu, a crni da igra na remi. Znači, top f7, top e3, b6, top g3, znači ovo dizanje topa, to je jedan od starih motiva i to treba raditi. Znači kad se ima ovaka lijepa baterija, znači kraljice i lovca na h7, uvijek se treba dizati top. Ili ovaj, ako je f4 odigran, ili top f3, g3, h3, zavisi već tu na h3 treba paziti na e5 jer lovac bi ga mogao pokupiti, ali opet ima nekakav međupotez šaha lovcem, tako da treba to računati, ali ipak je bijeli bolji. Bolji je zbog kontrole polja e5 i d4. Sve ovo je pod kontrolom bijeloga i bijeli diktira napade. Znači, bio je kralj pod indirektnom pajdbom topa, pa Salve je odigrao kralja na h8, no previdio je taktički udar. Daću vam par sekundi da pauzirate i pokušajte naći taj udar. Znači njega sam već spomenuo, na šta se crni mora paziti i evo, to dolazi. Lovac ide h7. I šta bi se dogodilo recimo ako skakač ide h7? Dama g6 i vidimo da je prednja matom. Ako se makne top na f8, matu 1, ako se makne na h7, matu 3. Tako da lovac jede, znači top jede, kraljica jede i gotova igra. Zato je nakon lovac h7 crni odigrao e5. On se je pokušao osloboditi, ali pod cijenu izgubljenog pijuna i pod cijenu velike slabosti bijelih polja oko crnog kralja, izloženosti crnog kralja. Znači nakon e5 lovac g6 iskorištava nebranjeno stopa na f7, top se mora micat, onda top e1, opet je vezan ovaj pijun, mislim ovaj top je opet napadnut, znači ne može sjesti lovac na d4, znači dama d6 brani topa, znači sad je prednja da se uzme ovaj lovac na d4, zato lovac e3, d4, znači nakon d4 lovac g5, veže se skakač za topa na e7 i top c3, ovo mogu reći da je praktički već pokazati da je partija izgubljena, znači crni daje dodatnog pijuna, jer nema šta igrati, crni nema šta igrati, crni je već praktički u izgubljenoj poziciji. Top g8, pogledajte ovu dijagonalu, pogledajte ovu liniju, kraljica uvijek može iskoristiti. Ova dijagonala a2 g8, ista stvar. Jako slabi položaj crnog kraja, dok je bijeli savršeno siguran. I to sigurno donosi jednog pijuna vrijednosti u svim kalkulacijama. Bijeli može igrati s lakoćom. Znači, prvo šta treba? a3, zaštitio se pijun na b4 kako bi kraljica mogla se možda pomaknuti na g3 ili gdje već, postati aktivnija. Znači, kralj f8, lovac h4, prednja je možda lovac g3, 3 puta napadnut pijun, vezana kraljica, znači kraljica pod pajdom, lovac e8, crni možda pokušava nekako smanjiti pritisak na svoga kralja, jer kralj bude zaštićen, onda treba menjati figure, ali međutim Nimce što neće, lovac f5 kontrolira i dalje bijela polja, inače ne treba mijenjati figure ako se napada i pogotovo ako je protivniku nezaštićen kralj. Zatim dama d4, crni pokušava olakšati svoju situaciju jer dama je izuzetno jaka figura, uvijek može šahirati, šah i op, ode figura, tako da crni pokuša to izmijeniti, ali kad sam prvi put vidio da je bijeli uzeo damu, zapitao sam se zašto je to napravio i ne želi li on zadržati tu damu kako bi možda mogao matirati kralja. Ali kad sam vidio ostatak igre, znači i nakon izmjene topova i blokade d4 pijuna, šta bi Nimceš bio da nešto ne blokira. Znači, nakon blokade d4 pijuna i nakon
izmjene još jedne figura, vidimo kako je zapravo, on ima tu prelaz na kraljevom krilu 3:1 i pošto su oba dva lovca bjelopojci, nakon izmjene lovaca jednostavno tipičan plan izgurati H pijuna, odmaknuti kralja od ova dva pijuna i nakon što kralj pokupi ovoga pijuna, jednostavno bijeli kralj će već biti u poziciji da pokupi ova dva pijuna i A i B pijuni od bijeloga će postati kraljica. Tako da nakon kralj F1, lovac C6 i H4 ovaj plan dolazi do izražaja. Bijelom je u interesu samom zaustaviti pijuna na H7 ili izmijeniti bjelopojce i ovim kraljem polako doći do H6 i pojesti pijuna. Tako da je crni predao u ovoj poziciji i zbilja lijepa igra. Nadam se da se i vi slažete, da ste nešto naučili iz nje. Znači, praktički kontrola polja kroz E5 i D4 kroz cijelu igru. Nadam se da jedino vam to treba ostati u pamćenju, kontrola ova dva polja i nadam se da ćete imati puno uspješnih i lijepih pobjeda protiv svih vrsta protivnika, i jači od sebe i slabih od sebe, i nadam se da ste stvarno nešto naučili iz ove igre. Volio bi kad biste mi dali neku povratnu informaciju kako izbaciti neka suvišna objašnjenja ili neke suvišne radnje tijekom snimanja, tako da je kvaliteta ovog videa postaje što kvalitetnija i kako bi se svi više uživali u tome. Ništa, hvala vam lijepa i lijepi pozdrav. Doviđenja.